A i danas smo u našem redovnom pregledu naslovnica. Najzanimljivije teme komentiramo sa Ivanom Brodićem, glavnim urednikom internetskog portala Energy Press. Ivane, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Idemo zajedno pogledati naslovnice. Novi list donosi nacionalni plan, prijedlozi za veću sigurnost cestovnog prometa. Prekršitelji će u automobil dobiti detektor alkohola. Primorsko-goranska županija 2 dana zaredom ima najveći broj zaraženih. Večernji list danas donosi. Kreće se u regulaciju rada na online platformama. Al Adrović, zakonom o radu zaštitit ćemo dostavljače i vozače. Kako smanjiti broj poginulih na cestama? MUP u idućih 10 godina fokus će biti na kacigi, brzini i alkoholu. Obnova zapela, a Vanđelić poručuje, imamo još 311 nezbrinutih obitelji, unajmit ćemo kućice. Jutarnji list danas donosi, bez masovnog cijepljenja nema kraja pandemije. 82% Hrvata za uvoz Sputnika V bez čekanja Europske unije. Alarm zbog širenja zaraze u Italiji, Srbiji, Bosni i Hercegovini i Hrvatsku bi to moglo snaći do Uskrsa. Nepoznati biznis ministra zdravstva zarađuje kao vještak u prometnim nesrećama, ali ne stiže doći na ročište. Hakeri laži prepisivačina tvrdi da su njeni forenzičari otkrili da je napadnuta. Vesna Škare Ožbolt. Slobodna Dalmacija danas donosi, njima je uvijek dan žena, splitske heroine, sve nam je u cviću. Sluđeni radnici Brodotrogira svako malo osvanu u drugoj firmi, a plaće nigdje. 100 kg kokaina našli među bananama. 24 sata danas donosi, mi smo i potresu prkosile. Sretan vam dan žena, hrabre žene s Banovine svjedoče o danima u kojima su se suočile sa prirodnom katastrofom. Glas Slavonije donosi, građevinski bum u okolici Osijeka. Na lijevoj Dravskoj obali niču raskošne urbane vile. Između ostalog, portal Energy Press donosi cijene nafte na najvišim razinama u godinu dana. Evo što bi se događalo da svi vozimo na struju i nastavljen blagi rast industrijske proizvodnje. Eto tako izgledaju naslovnice. S nama je Ivan Brodić. Ivane, činjenica koja je vrlo zabrinjavajuća je zapravo ta najava trećeg vala koronavirusa. Današnji Jutarnji list kaže i Hrvatsku bi to moglo snaći do Uskrsa. Što će biti sa Sputnikom? Dakle, prema ovom istraživanju 82% Hrvata je za uvoz cjepiva bez čekanja Europske unije. Pa dobro, mi smo u situaciji u kojoj već godinu i pol živimo, malo manje, živimo sa tom bolešću, sa COVID-19. Sve je stalo, lagano s vremena na vrijeme popuštamo, ali još uvijek sve ovisi, sve je podređeno toj bolesti i opasnosti od zaraze. Pojavljuju se i novi sojevi i uopće nije čudno da većina ljudi zapravo želi što prije da se stvari popuste, a ako je cjepivo određena garancija za to, onda ovi postoci nisu ni malo čudni. Svjedoci smo toga da u Europskoj uniji je vezano uz proizvodnju i nabavu cjepiva iz zapadnih izvora na neki način su stvari zapele. Iako iz Unije dužnosnici najavljuju i danas kako će uskoro doći 100 miliona doza cjepiva, kako zajednička nabava nije zapela, podaci ne iz ovih srednjeevropskih zemalja koje iz Brisela obično smatraju troublemakerima, ali recimo iz Njemačke pokazuju da ni sami njemački dužnosnici nisu bili od početka posve uvjereni u tu zajedničku nabavu, pa su i samostalno nabavljali cjepivo, tako da
Činjenica je da u tom nekom dijelu isporuke cjepiva zemlje, većina zemalja se na kraju morala, barem u ovom prvom dijelu, osloniti na svoje snage. U tom smislu je hvale vrijedan ovaj početak pregovora i sa ruskom stranom. Naravno, tu postoji određena zabrinutost zbog toga što i Rusi nemaju dovoljnu procijepljenost, pa se postavlja pitanje odakle njima toliki broj doza koje namjeravaju isporučiti, a nisu procijepili ni vlastito stanovništvo. Međutim, meni se čini da je to ipak pitanje utjecaja i pitanje geopolitičkih zauzimanja pozicija. Ivane, ali vrlo kratko, kako si ti vidio ove sve najave? Dakle, je li ovo sada sve priprema da u trenutku kada Europska agencija za lijekove odobri Sputnik, mi već imamo zapravo gotovu narudžbu i spremni smo uvesti, ili se ovdje zaista radi o bilateralnim pregovorima, o tome da Hrvatska kupi Sputnik i uveze ga bez odobrenja, odnosno prije odobrenja Europske agencije za lijekove? Pa ja mislim da Hrvatska ima u ovom trenutku administraciju koja neće raditi baš u potpunosti protiv europskih struktura. Međutim, priprema za uvoz Sputnika je, meni se čini, dosta dobro napravljena, tako da odgovor na vaše pitanje je da je stvar kombinirana, da se čeka odobrenje Europske agencije za lijekove, međutim paralelno se vode bilateralni pregovori kako bi se te doze cjepiva uvezle. Ivane, čeka nas danas još jedna preskonferencija nacionalnog stožera. Uvijek ima puno tema vezanih i uz COVID, ali i uz mjere okupljanja, nedosljednost tih mjera. Danas na naslovnici Jutarnjeg je još jedna zanimljiva tema. Nepoznati biznis ministra zdravstva zarađuje kao vještak u prometnim nesrećama, ali ne stiže doći na ročište. Hoće li to biti legitimno pitanje za ministra zdravstva o tim dodatnim zaradama i pitanju angažmana izvan samog vrlo zahtjevnog resora Ministarstva zdravstva? Vidimo koliko ima problema od lijekova, veledrogerija i zapravo nezadovoljstva u zdravstvenom sustavu. Pa dobro, naslov je nešto drugačiji od teksta koji je u samoj novini. Činjenica je da ministar zdravstva već 15 godina ili nešto duže radi kao sudski vještak i iz onoga što se da pročitati je da je on do sada uvijek zadovoljavao sve sudske rokove na vrijeme. Ono što je sporno je to što je on i dalje sudski vještak, iako je ministar, ne zato što bi on to ne bi smio biti, nego postavlja se pitanje vremena i prioriteta s obzirom na to da je on u javnoj funkciji. Trebalo bi vidjeti što je zapravo tu na stvari, da li on još uvijek zaprima zahtjeve za vještačenja ili su to nekakvi zahtjevi koji se vuku iz vremena prije nego što je on postao ministar, jer svi znamo koliko je brzo hrvatsko pravosuđe. Ivane, imamo danas naslovnice, ali vidjeli smo ovaj vikend kampanje. Dakle, Jutarnji danas donosi priču o Vesni Škare Ožbolt, tvrdi da su njeni forenzičari otkrili da je napadnuta i da je stranica hakirana. Imamo i priču oko Grbinovog izbora za gradonačelnika Dubrovnika koji je pao prije nego što je uopće krenuo u kampanji, to zbog svađa oko klima uređaja. Vidjeli smo i ovaj slogan oko Domovinskog pokreta. Tko je po tvojoj sudu najviše strada u ova tri incidenta koja su se zapravo otvorila ovog vikenda? Pa teško je to reći. Vjerojatno najveći prigovor ide gospodinu Škori, ako je doista tako da je taj slogan korišten u srbijanskom gradu, naprosto radi toga što je
priroda njegovog domovinskog pokreta takva. Međutim, ono što je u toj situaciji sporno je da neki kreativac koji je radio taj slogan nije stvar provjerio, iako iz domovinskog pokreta su u pravu kada kažu da je u vrijeme interneta i u današnje vrijeme cjelokupne brzine i tehnologije vrlo teško naći osmisliti nekakav slogan koji bi bio 100% originalan. Meni se čini da u ovim pričama oko grada Zagreba u ovom trenutku je počela, možemo reći da je ovaj vikend počela prava kampanja i da iz nekog razloga gospođa Vesna Škare-Ožbolt i gospodin Miroslav Škoro predstavljaju najveću prijetnju ostalim kandidatima na njihovom političkom spektru. Misliš li da su zbog toga mete napada? Naravno, politička kampanja je, možete pročitati između redaka što se dogodilo nakon što je izašlo da je gospođa Vesna Škare-Ožbolt potencijalno plagirala program Mosta. Nakon toga su se odmah javili iz drugih stožera i rekli da je vrijeme da ona povuče kandidaturu. S obzirom na to da je u zadnjim ispitivanjima javnog mijenja ona bila svojevrsno iznenađenje, možemo zaključiti da je ona određenom dijelu kandidata zapravo prijetnja. Kad govorimo o kampanji, činjenica da Milan Bandić i njegova stranka i dalje ostaju kao potencijalni kandidati u ovim izborima, tek trebaju odlučiti hoće li imati kandidata i može li taj kandidat postići bilo kakav ozbiljni uspjeh u Zagrebu? Pa, pitanje je tko će biti kandidat. Hoće li to biti neka osoba koja se profilirala uz gospodina Bandića, poput vršiteljice dužnosti gradonačelnika, ili će to biti neka osoba koja je profilirana u javnosti poput čelnice turističke zajednice, ostaje za vidjeti. Međutim, meni se čini da iz nekakve promatranja stranačke infrastrukture da bi bilo za njih dobro da je to netko iz same stranke, tim više što je ni 2 mjeseca do izbora i njihova stranka nosi naslov Milana Bandića, tako da oni mogu na tom brendu još profitirati. Međutim, s obzirom da su heterogeni, potreban im je neki kandidat iz same strukture. Posve je sigurno da ta rezultat takve liste neće biti onakav kakav bi bio da je pokojni gradonačelnik živ. Vjerojatno će određeni broj glasova povući neki drugi kandidati poput recimo Miroslava Škore koji tu ima značajan potencijal, pogotovo ako mu se neće događati određeni gafovi i ako će neke stvari poput ovih recimo takozvanih besplatnih vrtića puno smislenije komunicirati. Ivane, idemo prokomentirati dio tema i sa portala Energy Press. Dijelom su vezani, zanimljivo, u Slobodnoj Dalmaciji još se jednom podsjeća na agoniju radnika Brodotrogira. Kažu, sluđeni radnici svako malo osvanu u drugoj firmi, a plaće nigdje. Energy Press ima tekst o ipak blagom, malom rastu industrijske proizvodnje. Na čemu se on uopće temelji u ovom trenutku? Pa dobro, cijela ova situacija oko cjepiva i isporuke cjepiva laganog popuštanja odražava se i na ekonomiju. Tako da dolazi proljeće i ljeto i naravno da stvari popuštaju. Što se tiče Brodotrogira, to je jedna nesretna priča koja ćemo vidjeti kako će završiti. Brodogradnja je inače specifična djelatnost, tako da iako postoje brodogradilišta poput Viktora Lenca ili Brodosplita koji još uvijek zadovoljavaju vlastitu potražnju, činjenica je da konkurent, pogotovo u krizi sa konkurentima sa Dalekog Istoka se dosta teško nositi.
Još jedna tema je naravno zabrinjavajuća. Zašto je u ovom trenutku cijena nafte najviša u posljednjih godinu dana? Pa dobro, to se očekivalo s obzirom na dogovore. Nedavno je bio i sastanak OPEC-a i partnera s obzirom na dogovore o smanjenju proizvodnje. Očekuje se da kartel pogoduje tome da cijena nafte bude na određenoj razini. Naprosto tehnologija je takva da kada cijena nafte padne, ne isplate se istraživanja, ne isplati se zapravo cijeli posao. Zbog toga kartel konstantno pregovara i sa partnerima i drži cijenu nafte umjetno na ovoj razini. Koliko je to održivo, vidjet ćemo, međutim u ovom trenutku svima to odgovara. Saudijska Arabija je najveći izvoznik. Osjeća li se to, Ivane, već i na cijenama kod nas? Poslije dugo vremena imamo zapravo iz tjedna u tjedan rast cijena goriva. Pa posve sigurno da cijena nafte utječe i na cijenu goriva, međutim u ovom trenutku i kompanije podižu cijenu goriva nakon što cijena nafte naraste. Što je logično zbog toga što kompanije nemaju veliki prostor za zaradu s obzirom na to da je ugriz države, trošarina i svega onoga što financiramo kroz cijenu goriva zapravo jako velik, porez je velik, ali to je zapravo svuda tako. Gorivo je svuda takva vrsta robe u kojoj država ima. Trebamo li očekivati vrlo kratko i dalje rast cijena nafte i energenata na tržištu? Pa to je teško predvidjeti, ali meni se čini da će još neko vrijeme cijena nafte rasti. Sve će ovisiti o odnosu ponude i potražnje, odnosno o ovom cijeloj situaciji vezano uz COVID-19, da se vratimo na početak, i tome oko toga vezano uz hoće li se pojaviti treći, odnosno četvrti val, i hoće li isporuka cjepiva, odnosno hoće li ovo cjepivo odgovarati novim sojevima. Ako tome ne bude tako, događat će se nova zaključavanja, to nije dobro niti za gospodarstvo, niti za potražnju, a niti za cijenu nafte. Ivane, još dva kratka pitanja i molim te dva kratka odgovora. Obnova zapela, Vanđelić poručuje, imamo još 311 nezbrinutih obitelji, unajmićemo kućice. Kako je moguće da zapravo poslije toliko vremena još uvijek imamo 311 nezbrinutih obitelji, da još svima nisu zapravo riješeni oni osnovni životni problemi kao što je smještaj? Pa to je zapravo enigma s obzirom na to kolika je porezna presija u ovoj zemlji i koliko mi svi zajedno plaćamo poreza, da se država ne može pobrinuti za 311 najugroženijih. To je stvarno zapravo sramota. I za kraj, priča upravo iz Energy Pressa. Evo što bi se dogodilo da svi vozimo na struju. Vrlo zanimljivo. Dakle, što bi se dogodilo kad bi u ovom trenutku svi privatni automobili zapravo vozili na struju? Pa dobro, to je jedna priča koja je još uvijek zapravo daleko zbog raznih izazova tipa proizvodnje električne energije koja se još uvijek dijelom proizvodi iz ugljikovodika i zbog skladištenja energije i zbog trajanja baterija. Međutim, posve je sigurno da bi vožnjom na struju zagađenje zraka i određeni dio izazova koji se tiču klime bili smanjeni. Hvala ti, Ivane. Bio je ovo Ivan Brodić, glavni urednik portala Energy Press. Prokomentirali smo najzanimljivije teme s današnjih naslovnica. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala vama.